Kandidati za operaciju koljena su pacijenti kojima su strukture koljenskog zgloba trajno oštećene i ne mogu se popraviti manje invazivnim ili konvencionalnim metodama, a simptomi takvog zgloba vidljivo onemogućuju normalnu životnu aktivnost. Pacijent koji ima oštećeno koljeno radi degenerativnih promjena, radi trošenja hrskavice, kada drugi zahvati više nisu adekvatni, niti nisu uspješni, znači ne možemo popraviti stanje, simptom pacijenta nekom drugom operacijom ili neoperacijom, recimo konzervativnim liječenjem, on je kandidat za operaciju ugradnje umjetnog koljena. Pacijenti najčešće opisuju bolove koji su vezani uz hodanje, uz opterećenje. Bol vezuju i uz određeni gubitak funkcije, odnosno pada kvalitete života. Pacijenti koji žive više sedentarno možda i duže trpe određen hendikep. Pacijent koji je vrlo aktivan, koji puno hoda, radi, primjećuju da ga bol, recimo, uskraćuje hodnu prugu i taj će prije doći na pregled, možda se i prije odlučiti za sam zahvat. Kada je to vrijeme kada bi trebao se operirati, zna zapravo samo pacijent. Neće pacijent zakasniti sa svojom odlukom ako odgađa sam zahvat kroz neko vrijeme. Vrlo su rijetke situacije kada odgađanje zahvata kompromitira rezultat. Vrlo je bitno biti dobro informiran. Priprema za operaciju, sam zahvat i oporavak jednako su važni da bi se pacijent što brže vratio normalnim životnim aktivnostima i kvalitetnijem načinu života.